Još jedan dan. Popravi stav. Biće kako ja kažem. Popravi učinkovitost. Popravi dragoj poslijepodne. A kad želiš popraviti svoj dan, napravi nešto da se osjećaš kao da je petak. Uz osvježavajući Pan Lager, pitko i lagano pivo punog okusa, osjećaj petka možeš imati svaki dan. Pozovi na Pan. Osvježi dan.